Program obilježavanja godišnjice smrti posljednje bosanske kraljice započeo je misom zadušnicom za nju, ali i sve žrtve proteklih ratova. Misu je služio mjesni župnik Don Miljenko Babajić, koji je u propovjedi podvukao kako je kraljica Katarina Kosača jedna od najvećih Hrvatica u povijesti. Uslijedio je potom prigodni program, a upečatljiv je bio koncert Lidije Baju, Stjepana Večkovića i Kristine Horvatić, koji su se potvrdili sjajnom izvedbom tradicionalnih hrvatskih pjesama i napjeva iz svih krajeva Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kako je bilo i najavljeno, baš u Stonu je pala prva klapa povijesnog filma Kraljica Katarina, čime je i službeno počelo snimanje te povijesne drame i serijala objavili su organizatori. Naime, u organizacijskom odboru projekta i danog filma Kraljica Katarina su Jozo Marić, predsjednik vijeća filma, dr. Jure Burić, zamjenik predsjednika, Ivan Čuljak i profesor dr. Miroslav Palameta, dopredsjednici Ivan Đogić, tajnik filma, dr. Borislav Arapović, umjetnički ravnatelj filma i Ranko Boban, zadužen za glazbu. Ako sve bude teko po planu, snimanje bi trebalo biti gotovo za godinu dana. Planirano je i snimanje TV serijala. Poznati BH redatelj Vlatko Filipović naglasio je kako tu ideju u sebi nosi skoro 30 godina, a splet raznih okolnosti onemogućio ga je, te je tek sada u prigodi da realizira ideju. Narod zna ko je kraljica Katarina. Što se filma tiče, treba donijeti nešto novo. Činjenice svi znamo. Šta ne znamo? Šta svi ne znamo? Ne znamo koliko kraljica Katarina i danas živi. Živi sa nama. Živimo mi s njom. E sad, ako narod iz Kraljeve Sutjeske 500 godina nosi crno za kraljicom Katarinom, mene interesira koliko će nas bit kad bude 1000 godina. Ništa drugo. Scenarist filma je Miroslav Arapović, a u ulozi kraljice Katarine pojavit će se 4 osobe, jer film obuhvaća njezin život od djetinjstva do smrti. Film će se snimati na lokacijama u okolici Mostara, Stjepangrad, u Kraljevoj Sutjesci, na Bobovcu, Fojnici, Jajcu, Kupresu, Ljubuškom, Utovu, Stonu i Rimu.